Ja sam Mirza Džomba i gledajte na 24 sata, 24 pitanja. Pa u svakom slučaju lijepo se sjeti, to je cijeloj mojoj generaciji, meni isto, a svi su to već potvrdili, kruna karijere i najljepši dani u našem životu, u sportskom životu. Evo sad iz predloženog vidimo se tu, prvi put smo se našli nakon 15 godina, trebamo još malo vidjeti kako svi izgledamo, da smo četvrtasti, okrugli, koliko kila više, ali sigurno će biti lijepo i uzbudljivo. Pa gledajte, to je sad malo, zatekli ste me s pitanjem, ta utakmica je još uvijek, naravno da sam vidio snimke, ali nekako mi je u glavi sva u magli, bili smo jako koncentrirani. Kad su tako bitne utakmice, ni ne znaš kad zabijaš i da li je to važan ili nevažan gol, jer svaki ti je najvažniji, ali evo, vi ste me posjetili, pa valjda je to bilo tako. Najdraži gol, ako vi kažete da je taj bio ključni, onda je to taj, ali rukomet je sport gdje u karijeri zabiješ puno tisuća golova, stotine golova za reprezentaciju, tako da je jako teško izabrat najvažniji. Uvijek se gleda ono kao kad istekne vrijeme pa pucaš zadnji penal, bio sam par puta u toj situaciji, ali ne bi isticao nijedan. Olimpijsko daleko. Olimpijada je olimpijada. Olimpijske igre su vrhunac razmišljanja i snova svakog igrača u bilo kojem sportu, osim tih nekih američkih sportova. Mi smo prvi put tad došli na olimpijadu i osvojili je. Ja mislim da to je jedan osjećaj koji bi volio svi da probaju. To je bilo možda malo nekorektno prema drugima, ali ajmo reći, zrnić i šprem. I jedan i drugi, svako u svom vremenu i svako u svom nastojanju da bude dobar, najbolji vođa reprezentacije. I odvojica su dobro to odrađivali i bili uspješni. Pa daleko od toga, frk mislim, šta se. To je za ove vanjske igrače koji samo bildaju mišiću i snagu, a mi ovi krilni koji malo to finije odrađujemo, naravno da je frk. Pa bilo je, mislim, sve reprezentacije, ove prve 3-4 su imale vrhunska krila, tu mislim na Dansku, Španjolsku i Francusku, pa ne bih stvarno htio nekog isticati imenom ili prezimom, ali uvijek ih ima, svijet je. Puno rukometaša je na svijetu, tako da je konkurencija velika. Pa srećom sam se oženio, inače bi ga tražio, malo mi je kockasta brada od toga, malo me počešao, ali moglo je biti, sad se smijem tome, moglo je biti jako opasno i nakon par godina smo se negdje na nekom turniru našli, malo smo na šanku kroz priču, malo i koju pivicu, na španjolski način malo to izgladili, sad smo jako dobri. Naravno, čak i poslije i posto u klubu nešto pa me bio zvao, tako da dobre odnose ima. Ajoj, to kad bi krenuo nabrajat, ali definitivno leđa i desno koljeno, kad bi to već morao izdvajati. Ali sve boli, sve škripi i nije dobro. Ajoj, penal. Ajmo reći Andrej Lavrov. Lob. Pa rekao sam sad malo prije da me boli konja. Ja ću to, kako je to trebalo nekad izgledati. Sad bi vi trebali tim svojim efektima iz kamere mene dignuti jedno par sekundi u zrak i onda bi ja trebao zabiti gol i to je bilo to. Samo to je nekad bilo davno, davno. Prije 15 godina. Ciudad Real.
Upuštena atmosfera, najbolji klub na svijetu u to vrijeme, osvojene lige prvaka, prvenstva, mislim da ne treba više nikdo. Dobra lova, ne treba više ništa dodavati. I Španjolska, naravno, način života. Kad bi se digao iz kreveta i kad bi mi trebalo više od minutu da dođem do WC-a, a soba je uvijek bila uz WC. Nikako, nemoguće. Ali se grizeš, pa se malo dole uhvatiš prema, pa on mene, pa se malo tu skuliramo, ali teško. Nikako. Molim, da grešimo svi svakodnevno, u svakom trenutku, na svakom treningu, na svakoj utakmici. Samo je bitno ko ćete to istolerirati. Bezgrešnog neba. Joj, što me volite navlačiti na ovo, da moram imena, ali ajmo reći da nema. S njim se jako dobro osjećam i znamo se cijeli život. Živjeli smo po hotelima možda više nego sa svojom suprugom, tako da ga znam u dušu i točno znam kad, kako i na koji način će reagirati. Ne zabijemo gol kad treba. Naravno da vidim i to već sljedeće prvenstvo. Imamo savršen, imamo sve savršeno posloženo da dođemo do velikog rezultata. S ove naše strane ždrijeba su uz Španjolsku i Njemačku. Znači, trebamo dobiti jednu od te dvije ekipe da smo u polufinalu. Tako da ja uopće ne sumnjam da će ove godine biti medalje. Šego na golu, s desne na lijevo Horvat, Stepančić, Cindrić, Duvnjak, Štrlek i na pivotu će biti velika frka. To, evo, tu se ne bih htio izjašnjavati. Na neki način jesam u strukturama Primorsko-goranske županije, ali da sam operativno u sportu nisam. Ništa, nažalost ništa, ali imam u glavi, doće to jednog dana. Mlađa, čak i nešto malo na sport vuče, starija je više okrenuta baletu, ovim stvarima gdje se ne treba znojiti. Umnim stvarima, kako bi rekli. Ništa od sporta, od starija. Doviđenja!